Dobar večer, poštovani gledatelji. Ja sam Ilija Jandrić, ovo je Pressing. 2021. je godina jubilarnih povijesnih obljetnica. Prije 80 godina Hitler je napao tadašnju Jugoslaviju, a u Hrvatskoj pokrenut antifašistički ustanak. Prije 60 godina u jeku hladnog rata i blokovske podjele svijeta osnovan je pokret nesvrstanih. Prije 50 godina dolazi do Hrvatskog proljeća koje je brutalno ugušeno. A prije 30 godina Republika Hrvatska proglasila je nezavisnost i izlazak iz Jugoslavenske federacije. Koliko su ti događaji obilježili našu prošlost i kako utječu na našu sadašnjost? E to večeras u Pressingu pitam profesora svjetske povijesti 20. stoljeća na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, doktora Tvrtka Jakovinu. Dobrodošli. Hvala lijepo. Prije nego krenemo ove stvarno 4 okrugle obljetnice, a provućemo naravno i neke druge događaje iz 20. stoljeća, danas nam je gostovao gradonačelnik Zagreba Tomislav Tomašević i otkrio zapravo u cijeloj ovoj priči o nekim novim imenovanjima i kad se poslije otkrije da su neki možda i donatori bili Možemo, da ima toliko puno upražnjenih mjesta, pa da jedno ponudio vama, poslušajmo najprije njegovu izjavu pa ćemo prokomentirati. Ja svaki dan moram donositi takve odluke. Imam situaciju u muzeju grada Zagreba, jedan članica upravnog vijeća je tražila da je se zamijeni, hitno se treba imenovati ravnatelja VD-a ili stalnog ravnatelja, ja moram nju zamijeniti. Razmišljam o tvrtki Jakovinu kao uglednom povjesničaru. Sad ja moram razmišljati da li je tvrtka Jakovinu, moram gledati u databazi da li je on slučajno među ovih 1500 donatora. Znači, ovo je stvar, odlazi do apsurda. I u tom smislu, razgovarali sa tvrtkom Jakovinom? Razgovarao sam sa tvrtkom Jakovinom oko toga da li bih htio ići, ali nisam još ga provjerio u databazi. Dobro. Znači, to je stvar koja je sad odvela stvar do apsurda. Je li pristao Jakovina pod pretpostavkom da prođe ovu sad? Je, pristao je. Evo, dakle, mogli biste postati VD ravnatelj Muzeja grada Zagreba. Član upravnog vijeća sam. A član upravnog vijeća? Da, ništa više od toga. Ja sam shvatio ravnatelj. Jeste li bili donator? Možemo. Nisam bio donator. E, onda nema problema. Tako je, onda sam čist. Ne, dakle, radi se samo o vijeću, o nadzornom odboru zapravo, upravnom vijeću, i to je ono tijelo koje bi trebalo blagosloviti one koji su se kandidirali ili će se kandidirati. Dakle, ništa. Dobro da ste razjasnili ovo kako je gospodin Tomašević rekao, jer je nabrajao tu i upraženo mjesto VD ravnatelja. Ispalo je da vam je to ponudio. Da bi se imenovao. Nemam muzealskih ambicija, niti je to bilo na stolu. Niti smo o tome razgovarali. Hoćete li, evo, ako postanete član upravnog vijeća, tražiti da se vrati u muzej uklonjena spomen ploča? Ne znam, znate li o čemu je riječ, tiče se osobama koje su ustaše streljale 44. jer su bili u pokretu otpora. Među njima je i Marija Hanževački, kustosica tog muzeja od 40. do 44. i pripadnica pokreta otpora. Prije 10 godina prilikom obnove muzeja ta ploča uklonjena i nikad više nije vraćena. Evo, ako budete u upravnom vijeću. Pa mislim, ja znam za tu priču od kolega koje su vodili, rekao bih, mini kampanju o ploči. Znam nešto i od kolega koji rade u muzeju. Ajde, recimo da bih volio vidjeti o čemu je tu bila riječ. Ja naravno kad čujem za sve primjere poput toga, znam gdje sam živio proteklih 30 godina i znam što bi moglo biti posrijedi, i mislim da bi trebalo, s obzirom da je gore bilo vodstvo koje je bilo vrlo blisko ovoga gradonačelniku Bandiću, da je već ranije trebalo napraviti ono što je gradonačelnik Bandić učinio sa Ivom Lolom Ribarom, pa mislim da jedna muzealka može imati barem taj tretman. Evo, krećemo onda i sa zapravo ovom prvom obljetnicom. 80. je obljetnica kako je Hitler napao Jugoslaviju bila u travnju, a evo proteklog mjeseca imali smo 80. obljetnicu antifašističkog otpora ustanka u Hrvatskoj. Pa sama i ova spomen ploča, i sami ste rekli, 30 godina svjedočimo različitom uklanjanju i spomenika i rušenju i svemu. Kolika je važnost tog pokreta otpora antifašističkog za današnju Hrvatsku i kolika je svjesnost o tome u javnosti, u društvu? Vi ste u uvodu ove emisije nabrojali teme iz prošlosti o kojima ja zapravo predajem čitav semestar ili sve semestre. Imamo samo radim sat vremena. I sve to u redu, ne govorim o tome, ne mislim na to samo. Dakle, to su teme koje su 30 godina prisutne u našem prostoru i od kojih se mi zapravo nismo maknuli. Mi i dalje govorimo na vrlo sličan ili isti način. Što se tiče 1941. godine, ove godine sa dolaskom premijera iz HDZ-a,
HDZ-a na ovaj način, nakon ovolike duge pauze što HDZ-ovi premijeri nisu bili u Sisku, se dogodilo, čini se, jedan odmak. Međutim, tu ne bismo trebali s tim stati, zbog toga što se odmak dogodio i sa zadnjim događajem kojeg ste nabrojali, a to je Oluja 95. godine, odnosno sklop Hrvatske neovisnosti, gdje je prošle godine sa govorima i sa odlascima na mjesta stradanja nakon Oluje i prije Oluje došlo do jednog kvalitativnog pomaka gdje se taj narativ koji je bio crno-bijeli donekle zamutio ili pokušao izoštriti, ako hoćete, ili učiniti bližim istini. Međutim, to je još uvijek ostalo na gestama. Tako da i svo ovo rušenje ploča i sve što se dogodilo sa pločama treba se vidljivo, dakle mi trebamo napraviti vidljivi, ne samo verbalni povratak na normalizaciju. Što bi to bilo? Jednom ste rekli da imate dojam da Hrvatska u ovih 30 godina pucala sebi u koljeno kad je riječ o odnosu prema antifašističkoj borbi. Kakav bi odmak sad bio potreban? Gledajte, Hrvatska je nastala 1945. godine. Hrvatske granice su nastale 1945. godine. Hrvatska kakva je danas, da nije bilo partizana 1945. godine, i to ne mislim da je glavni argument u prilog partizanskoj borbi, ne bi imala svoja 3 od 6 najvećih gradova u svom sastavu. Dakle, niti Pula, niti Rijeka, niti Zadar, u sav ovaj veliki i bogati prostor ne bi bili dio Hrvatske. Hrvatska bi bila puno siromašnija i puno lošija, rekao bih, da nije taj prostor bio. Da ne govorim koliko, što bi to značilo da jedan veliki dio hrvatskog korpusa ne bi bio ujedinjen sa ostatkom zemlje. Međutim, to nije jedini važni argument. 1941. u našem slučaju ili od 39. godine u evropskom slučaju ili 37. godine u azijsko pa kasnije evropskom slučaju se vodio jedan rat koji je ipak imao, kako još uvijek Amerikanci govore, jednu dobru stranu i drugu stranu koja nije bila dobra. To ne znači da su te sve strane bile savršene ili besprijekorne u svakom trenutku, čak i ova pobjednička, ali neke od vrijednosti i svijet kakav je izgrađen 1945. godine za jedan dio čovječanstva više, a za drugi nešto malo kasnije, je tada postavljen. Tada je formiran. On nije samo značio proširenje teritorija kao što je to bilo u jugoslavenskom, odnosno hrvatsko-slovenskom slučaju, nego je značio stavljanje na stranu pobjedničke koalicije koja je ipak nosila one vrijednosti koje su slomile nacističku ili nacifašističku politiku. To je najvažnije što se dogodilo. I to bi trebale biti vrijednosti koje su, ne samo u frazi, utkane u Ustav. To su vrijednosti koje čine naše društvo danas. Svjesni ste da zapravo postoje oni koji bi vam na ove gradove koje ste spomenuli, koji ne bi bili u Hrvatskoj, Pula, Rijeka i Zadar, rekli, ali bili bi Banja Luka, Sarajevo, Mostar. Dakle, misle da je NDH mogla opstati. Ali ne bi bila. To je toliko besmisleno da. I toliko neutemeljeno i toliko nedokazljivo zapravo da mi možemo jedino izmišljati. I to jest problem što smo mi previše toga ovih 30 godina zapravo nastojali navlačiti i živjeti u laži, i ta laž mnogima nije smetala. E, a koliko je sad možda i kasno, naime, dosta je prisutno negiranje ustaških zločina u dijelu javnosti. Premalo se, sami ste rekli, govori o antifašističkoj borbi, o vrijednostima te borbe. I to je već izgradilo neke generacije mladih ljudi. Vidjeli smo i po istraživanjima stajališta maturanata koji trećina čak ne misli da je NDH bila fašistička. Dakle, je li ta bitka već izgubljena? To vas želim pitati kao profesora sveučilišnog. Na jednoj razini je izgubljena. Pitanje je, ali ona je izgubljena i na drugim prostorima. Ja sam nedavno razgovarao sa kolegom iz ureda koji je govorio o gradonačelniku Banja Luke, pa je rekao on je možda i više nacionalist nego što je to Dodik, ali je pitanje bi li bio spreman ići u rat, kao što je to bila Dodigova generacija u Bosni i Hercegovini. To se vjerojatno dogodilo i u drugim prostorima. Dakle, vi imate nacionalizam koji je odgojio ove generacije koje su u njemu stasale. Međutim, daću vam primjer koji je vrlo ovako ilustrativan. Ja kad predajem o mađarskim zbivanjima 1956. godine, između ostalog čitam 12 dana u Budimpešti od Dobrice Ćosića koji je tamo bio i vodio dnevnik, objavljivao to u borbi. Moji studenti povijesti treće godine ne znaju tko je Dobrica Ćosić. Dakle, u zemlji nacionalizma, taj nacionalizam koji
s druge strane ima isključivo Srbiju zapravo ili Srbe, ne može prepoznati čak ni neke ikonične točke. To je i nacionalizam kakav smo mi stvorili. Dakle, zapravo, vrlo površan nekakav tako nacionalizam. Tako je. On je s jedne strane vrlo dubok, čini se da je beskrajno ukorijenjen i da ga ne možete maknuti, a s druge strane on je vrlo fluidan, bez konkretnih stvari. On je, zbog toga je s jedne strane lakše manipulirati, ali s druge strane on se vrlo brzo može pretvoriti u nešto drugo, možda čak i u pozitiv. Zadržimo se još na tom Drugom svjetskom ratu o nekim mitovima i činjenicama. Zna li se točan broj ustaških žrtava? Ne govorim samo o Jasenovcu, nego o cijeloj NDH. Ba, rekao bih da iako sad nisam očekivao ovo pitanje. Dakle, mi otprilike možemo znati koliki je bio broj onih koji su se borili u ustaškim ili ustaško-domobranskim jedinicama na kraju rata. Jeli? Otprilike... Ne, mislim žrtava ustaškog režima. Dakle, i otprilike koliki bi bio broj onih koji su stradali za vrijeme Drugog svjetskog rata. Dakle, od onog mjesta gdje je stradalo najviše, Jasenovca, tu znamo da danas nećemo prijeći vjerojatno više od 100.000. Dakle, taj broj je danas nešto manji, od oko 88.000 nedvojbeno utvrđenih i možemo pretpostaviti da će to otići još prema 100.000. I na raznim drugim stratištima govorimo otprilike oko, ja bih rekao, oko 250.000 stradalih. Uz Jasenovac. Tako. Jer neki su išli u Auschwitz, mislim, a iz Hrvatske. Dakle, bilo je svega tu. Jasno. Da. Međutim, znate, kako biste okarakterizirali to što se dogodilo? Je li to bio genocid nad Srbima, Židovima, Romima? Apsolutno. Židovska zajednica izgubila 82% svoga življa ovdje i o tome nema nikakvoga govora. Ne samo to, nego znate, konačno rješenje u Njemačkoj se počelo provoditi ili osmišljavati tek u drugoj polovici 1941. godine. Židovi u Hrvatskoj su odvođeni od logora Danica koji je formiran 5 dana po formiranju NDH, odmah po formiranju toga logora, a onda i prije nego su Njemci krenuli sa takvim rješenjem. To ne znači da je ustaški pokret prije svega bio antisemitski, ali to znači da su oni te ideje odmah prigrlili i u mnogo čemu više pljačkaški to shvatili na samome početku. Što se tiče Srba, nema spora kad likvidirate obitelji, djecu i kad formirate logore kakve smo mi imali. S druge strane, Jasenovac je bio logor koji je bio vođen od ustaških snaga. Takve logore nisu imali drugi satelitski režim. I to čini razliku u odnosu na ustaški režim. Tim je gore što je ploča sa pozdravom za dom spremni stajala tako dugo u Jasenovcu i što je maknuta u Novsku i zbog toga što vlada nema, a to bi bilo konkretni potez koji je puno važniji nego dolazak u Sisak i puno važniji nego preuzimanje protokola ovoga sisačkog partizanskog odreda, da se konkretne stvari dogode. Konkretne stvari ne moraju biti čak ni tako skupe pod navodnim znacima. Nešto se moglo događati na televizijskom programu na koji vlada centralne nacionalne televizije, na koji vlada ima upliv. Nešto se moglo događati na drugim mjestima, pa se nije događalo. Zbog toga sam ja skeptičan, kao što sam bio prošle godine skeptičan za Oluju, tako sam skeptičan pomalo i za ovaj Sisak. Je li istina ili mit da je zapravo partizanski pokret, antifašistički pokret u Hrvatskoj i Jugoslaviji bio najjači pokret otpora u okupiranoj Europi? On je bio vrlo jaki pokret otpora i kad pogledate broj stanovnika iz kojega to dolazi, on sasvim sigurno je značio vrlo ozbiljnu snagu i ja bih rekao da on je bio najveći. On nije bio prvi, nije ni mogao biti prvi. I Slovenci su sebe smještali u Oslobodilnu frontu nešto malo ranije. Eli, Crnogorci su govorili o sebi, onima koji su već u šumu odlazili odmah poslije aprilskog rata 1941. godine. Ali što se tiče obima i što se tiče načina na koji se vodilo, tu nema nikakve dvojbe. Jer možete dobro, vidjeti... to kad spominjete i druge bivše republike, to je bio sve zajednički apsolutno, na neki način. Apsolutno, to je bio jedan pokret koji je vodio Hrvat ovoga... Možemo i reći ko. Možemo, on se zvao Josip Broz Tito i on je na kraju 1944. godine sa jednim drugim Hrvatom, koji je također zaboravljen ovdje, zvao se Ivan Šubašić, pregovarao o nastanku Nove Jugoslavije. E, i o tome ćemo ali nešto kasnije. Idemo samo još malo o partizanima. Kako je taj pokret rastao, naravno, iz godine u godinu.
pokrenuli su ga, vodili su ga komunisti. O tome i predsjednik Milanović govorio u Brezovici kao o činjenici, je li? Ali koliko je u tom zapravo pokretu bilo običnih ljudi koji nisu bili komunisti, koji nisu ni znali možda što je komunizam? Najveći broj. I zbog toga je onaj argument kojega s naše desnice slušamo da su zvijezda koja je bila na partizanskim kapama jednaka zvijezdi je na 1991. godine u Vukovaru zapravo besmislen. Ovoga, vi ste u partizanima imali ogroman broj ljudi koji su, pazite, mi smo bili društvo, jugoslavensko društvo imalo 76% ljudi koji nisu imali osnovnu školu ili su imali manje od osnovne škole. 76% ljudi. Ti ljudi, a naročito ogroman broj seljaka, su zapravo živjeli kao njihovi preci u 16. ili u 15. stoljeću. Tu velikih razlika nije bilo. Tu nikakve stvarne ideologije, o nikakvoj pravoj ideologiji ne možemo govoriti, osim o ideologiji preživljavanja. Neki su imali možda pojam o nečemu povezanom sa nacijom, ali u stvari nisu znali ništa. Ali bili su ti politički komesari koji su brinuli Absolutno. O tome? Pokret je, to je drugi problem. Da Tito, odnosno da komunistička partija nije povukla taj pokret, vjerojatno bi bilo nešto malo blaže i drugačije i u Hrvatskoj sa partizanskim pokretom. Međutim, drugih struja nije bilo. U trenutku kada je trebalo pokret organizirati i povući ga, onda su ga povukli oni koji su bili gotovo u nemogućoj situaciji. Nepriznati, malobrojni, ilegalni, jeli, iz Zagreba, ali je to Tito koji je bio dobar organizator uspio učiniti. I oko njega se nisu nalazili samo radnici ili ljudi koji su dolazili iz miljeja iz kakvog je potekao on. Zapravo je to bila jedna moda i vi kad gledate one koji su vodili partizanske jedinice pred kraj rata, sve te armije koje su oslobađale od Trsta do zapada zemlje, to su bili ljudi koji su bili školovani. Neki su školovani bili na kraljevskim vojnim akademijama, a neki su bili studenti ozbiljnih škola u ono vrijeme. Takvi su bili vrlo malobrojni. Naprosto su bili inficirani tom idejom, kao što se cijeli kontinent nagnuo u tu stranu kada je rat išao kraj ili kada je rat trajao. Da, pa Ivo Lola Ribar je bio iz buržujske obitelji. Je li? Velike buržujske. Njegov otac je bio šef Ustavotvorne skupštine 1921. godine, što je još jedan od datuma kojih se možemo prisjetiti. Dakle, to je prvi ustav Kraljevine Jugoslavije koji je isto ove godine, kao što je jedan drugi ustav bio 1931. godine. Ali, dakle, Ivo Lola Ribar. Međutim, i mnogi drugi su bili zapravo studenti. Ako gledate diplomatski zbor Jugoslavije 1945. godine, vi tu imate jedan ogroman broj ljudi koji su bili iz elite ili koji nisu bili članovi partije, ali su bili fellow travelers, oni koji su simpatizirali s pokretom, koji su smatrali da je borba protiv fašizma nešto s čim se mogu identificirati, iako se nužno nisu morali identificirati sa Titom i pokretom koji ga je vodio. Možete li nam nešto reći i o suradnji Ustaša i Četnika za vrijeme Drugog svjetskog rata i zapravo prirodi tog četničkog pokreta koji je zapravo bio za kralja u Londonu, a ovdje surađivao s okupatorima. Tako je. Kad se spomenuli ono što sam rekao da smo si pucali u koljene ili noge ili obje noge, onda je to naročito u usporedbi s onim što se dogodilo u Srbiji. U Srbiji su oni svoj partizanski pokret umanjili, ali do samo jedne točke, a onda su podigli ili pokušali rehabilitirati četnički pokret kao još jedan antifašistički pokret. Naslanjajući se na to da je kralj doista bio u Londonu. Ali u toj vladi su bili i Hrvatska seljačka stranka i konačno Ivan Šubašić je bio predsjednik kraljevske vlade u trenutku kada je tek prestajao Draža Mihajlović biti ministar rata koji se nalazio u zemlji. Sa četnicima je zapravo vrlo jednostavno. Osnovno je pitanje koje su velike bitke koje četnici vode sa Nijemcima. Odgovora na to nema. Dakle, oni se nisu s Nijemcima borili. A suradnja sa Ustašama je bila kako gdje. Negdje vrlo prešutna, negdje isforsirana od Talijana, naročito u Dalmaciji. Međutim, ako uzmete koliki je bio ogroman broj Srba na području Nezavisne države Hrvatske, koji nisu svi ušli u partizane, naravno da je ta suradnja bila zapravo potrebna jednima i drugima i njihovim sponzorima, Njemcima, koji nisu željeli
totalni kaos kojega su i onako dobili zbog najčešće i na početku ustaških zločina koji su onda senzibilizirali srpske seljake, koji su se onda spašavali živu glavu i tako dalje. Tako da je ta suradnja na mnogim mjestima. Vi ju imate, kao što ima brojnih slika koje se pokazuju. Vidio sam četnike u zagrebačkim bolnicama na liječenju, primjerice. To je bilo, pred kraj se znalo događati ovoga, ali ste imali u Bosni na samom početku stvaranja nezavisne države Hrvatske, gdje su se četnici vozili u vlaku od Tuzle prema Slavonskom Brodu, što je meni pričala moja baka, primjerice. Tako da je takve suradnje bilo ili se nisu dirali. Znate. Međutim, Drugi svjetski rat nije bio samo rat za slobodu. On je bio i građanski rat. I taj komponenta građanskog rata je između ostalog zakrvalivila taj rat na ovom prostoru više nego što je to bilo u nekim drugim zemljama. Dolazimo zapravo do kraja tog rata, a onda i o tim posljeratnim žrtvama od Bleiburga do Križnog puta. Zna li se broj tih žrtava i kolika je tu odgovornost Tita, jer neki govore da je zbog toga među najvećim zločincima 20. stoljeća? Gledajte, mogli ste onda reći Bremensko sveučilište, kao što se jedno vrijeme negdje u desnim medijima spominjalo. Kakve su to ankete? Tko radi te ankete? A mi ne znamo još točan broj stradalih. Znači, ne znaš se točan broj? Zna li se približan? Možemo pretpostaviti oko 45 tisuća ljudi. Ali su ti brojevi išli 100 tisuća, pa su išli na 450 tisuća i tako dalje. U slučaju Jasenovca, da, napuhavali su. Da, znam, ali to, gledajte, ne može biti. Mi trebamo istražiti određene stvari koje nas smetaju u našim realnim životima. Mi ne možemo provesti jednu karijeru znanstvenika koji će 30 godina nešto pokušati utvrditi, barem donekle, barem da imamo jasniju sliku. Mi znamo otprilike koje bi mogli biti gabariti. Nema dvojbe da je Tito morao biti odgovoran, već formacijski. Izdao zapovjed, ne izdao zapovjed. Ja mislim da oko mnogih stvari zapravo nije bilo nikakve sumnje. Međutim, to je naprosto bilo takvo vrijeme i to vrijeme je u tim godinama stradali su mnogi nevini. Je li bilo takvih masovnih likvidacija u drugim europskim zemljama? Jest, bilo je. 12.000 Talijana je ubijeno. To je manje nego što je kod nas. I to je manje s obzirom na to kako je to u Italiji veća izgledalo. Veća zemlja i puno više ljudi. Ali da, te stvari su se događale. Događale su se u Francuskoj, događale su se u Belgiji. Najviše su se događale na istoku. Ali na istoku Europe rat je izgledao drugačije nego što je izgledao na zapadu Europe. Mi smo, po načinu na koji smo se ovdje ubijali i koliko smo stradali, bili po svemu istočna Europa. U istočnoevropskim zemljama su bili ne samo logori u kojima su nestajali Židovi, gdje je bilo najviše židovske zajednice, nego su i ratni zarobljenici iz istočnoevropskih zemalja, prije svega Sovjetskog saveza, masovno stradavali od gladi. 3% zapadnih zarobljenika je stradalo, 2,2% u logorima njemačkim za vrijeme Drugog svjetskog rata. Ali 1/3 sovjetskih vojnika je stradala u logorima, mnogi često od gladi. To su neusporedive brojke i neusporedivo je veći broj žrtava koji je bio na istoku nego što je to bio na zapadu. Kako onda nakon tog rata zapravo Tito uzima sve poluge vlasti? Spomenuli ste pregovore s Ladom u Londonu, s drugim Hrvatom, Subašićem. Bili su i nekakvi fingirani izbori, možemo to tako reći. Da. Ali zapravo u kojem periodu provodi potpuno tu komunističku revoluciju, osvaja vlast, dolazi do nacionalizacije i privatne imovine i svega onog što je uslijedilo? Dvije su točke, ali križevi su konačno maknuti iz škola 1952. godine. Poslije Drugog svjetskog rata, u vrijeme najveće represije, vi imate formalni višestranački sustav. Zbog tog sam ja bio kritičar ovog praznika koji je vraćen 30. svibnja, jer to je samo prvi višestranački opći sabor nakon 40-ak godina u Hrvatskoj. Ništa više od toga. On je demokratski izabran i to možemo cijeniti, ali to nije ništa specijalno u hrvatskoj parlamentarnoj vlasti. Međutim, znamo koja je bila logika povratka toga praznika. Tito je svoju glavnu represiju vodio dok je mislio da će svijet biti formiran na onaj način na koji ga je vodio ili zamišljao ili on interpretirao Staljina. Međutim, Staljin je bio puno više crveni imperator nego što je bio revolucionar
kakvog je Tito zamišljao da Stalin jest. To otrežnjenje 1948. godine je Jugoslaviju s jedne strane dovelo u nevjerojatnu situaciju, ali s druge strane otvorilo nevjerojatne mogućnosti koje su stvorile zemlju u kojoj su, ako ne mi, ali svi naši roditelji, živjeli puno bolje nego što bi to bilo da je ostao sovjetski režim na način na koji ga je Jugoslavija do 1948. godine gradila. To je čuveno, ne 1948. ali tad je puno političkih protivnika nastradalo. Goli otok tad, je li, kreće u funkciju Infobirovci. Tako je, ali gledajte... I tu su uglavnom, nisu toliko bili Hrvati, nego šta, Crnogorci, Srbi više. Najviše Crnogoraca, ali je stvar bila u tome da je sigurno 1/3 članova partije se izjasnila za Staljina. Dakle, to je bila reakcija koja je... gdje su jugoslavenski komunisti gledali sa strane. Logori na otocima su postojali i u Grčkoj. Kakav je postojao na Golome otoku i gdje je reakcija bila staljinistička sa staljinistima u borbi protiv staljinizma. I 13.000 dosjeja koliko imamo golootočana, od kojih je oko 250 stradalo smrću na otoku, je bio zapravo staljinistički logor gdje ste se borili da biste zemlju staljinističkim metodama učinili drugačijom ili sačuvali, ili gdje je jugoslavenski nacionalizam zapravo prevladao nad staljinizmom. Koliko je sada u tim godinama nakon razlaza sa Staljinom ojačao utjecaj Amerike, možemo li uopće o tome govoriti, u Jugoslaviji, s obzirom da je dalje to bila jedna socijalistička, komunistička, jednostranačka, dakle, vladavina, a vamo imamo najveću demokraciju. Ali zbog tog razlaza sa Sovjetima, što se tad događa s Titom i Amerikancima? Ali Amerikanci su htjeli da se to održi. Amerikanci su s jedne strane promatrali što bi se moglo, da li bi to moglo ići dalje. Međutim, i su pomagali kreditima dosta. Amerikanci su u 48 sati svoju politiku prema Jugoslaviji u ljeto 1948. godine definirali i držali su je takvoj do 1990. godine. Tek s promjenama krajem hladnog rata se ta politika počela, Jugoslavija je dobila konkurenciju. Inače, čitavo vrijeme hladnog rata je politika držanja Tita na površini i pomaganja Jugoslavije koja je trebala raskoliti istočni lager, pokazati jugoslavenskim primjerom da možete i bez Sovjetskog saveza i da ćete imati potporu, a nećete izgubiti vlast. U tom smislu jugoslavenski režim trebao se sačuvati, ne postati kapitalistički, jer prelazak na zapad je vjerojatno bio nemoguć. I to su Amerikanci gledali. Jedan konzul koji je bio u Zagrebu, na Zrinjevcu, u zgradi koju je jugoslavenska vlast poklonila Sjedinjenim Američkim Državama, tamo gdje je danas francusko veleposlanstvo, gleda i kaže ili Tito ili sovjetski aparatčik. I u tom smislu mi biramo stranu koju su konačno izabrali i HSS-ovci koji su tada bili u političkom mrtvilu u Zagrebu, uključujući Ivana Šubašića i tako dalje, jer je to bila povoljnija opcija. Ta opcija nije bila dobra i Tito možda nije trebao biti krajnje rješenje, ali je bio bolje rješenje. I to je bilo sa Sjedinjenim Američkim Državama i ostalim zapadnim zemljama. Jugoslavija je u tom smislu potpuno osamljena. Zemlja koja je 1. maja 1945. godine ušla u Trst, koja je tražila svoju okupacijsku zonu u Austriji, koja je pomagala gerilcima u Grčkoj, koja je sada ostala izolirana od svih sovjetskih zemalja, bila potpuno sama. Potpuno sama. I u toj situaciji su Sjedinjene Američke Države shvatile potencijal, ali se Jugoslavija promijenila. Jugoslavenski samoupravni socijalizam je u sebi sadržavao elemente koje su njegovu ideologiju trebale prilagoditi suradnji sa kapitalističkim svijetom. Oni se nisu htjeli promijeniti i nisu se promijenili, ali su se transformirali. I to je bio jedan hibridni režim koji je otvorio treći put. Znači, nismo bili s druge strane željezne zavjese, nego između negdje? Sasvim sigurno nismo bili s one strane željezne zavjese. Da. I danas, ja vam mogu puno knjiga o tome pokazati, jugoslavenski diplomati su bili na to jako osjetljivi. Još u vrijeme predsjednika Regana, državni tajnik, njegov prvi državni tajnik je general Aleksandar Haig, je dao jednu izjavu u kojoj je stavio Jugoslaviju s druge strane željezne zavjese, a onda je krenuo niz isprika oko toga da to nije zapravo tako mislio i da ne dvoje oko. U nastavku ćemo više o toj željeznoj zavjesti, o hladnom ratu i nesvrstanim, ali idemo jedan kratak
kratak predah za reklame napraviti. Poštovani gledatelji, ostanite s nama, uskoro smo natrag u Presingu. Profesor svjetske povijesti 20. stoljeća na Zagrebačkom filozofskom fakultetu Tvrtko Jakovina. Moj gost, razgovaramo o ovim okruglim obljetnicama. Evo, odradili smo drugi svjetski rat i postratno doba. Dolazimo zapravo lagano do 61. do pokreta nesvrstanih, prvog samita ili konferencije u Beogradu. Kako uopće dolazi u tom blokovskom, evo spomenuli ste, Jugoslavija je sama bila između dva bloka i Amerikanci je željeli tako i zadržati, ali kako dolazi do te politike da se ta Jugoslavija otvara trećem svijetu, možemo to tako reći, Indiji, Egiptu i onda svim tim drugim državama? Zamislite koji je to morao biti lom za zemlju sa pune periferije Europe. Najnerazvijenije. Mi smo imali najmanje radiostanica u Hrvatskoj i Jugoslaviji u međuratnom razdoblju. Takva zemlja koja je bila toliko duboko, takva duboka periferija je u jednom trenutku otkrila svijet koji je bio beskrajno daleko, s kojim je imala neke veze, ali puno manje veze nego mnoge druge zemlje. Stvar je zapravo bila jednostavna. Imati loše odnose sa Sovjetskim savezom dugo, to je bilo nezamislivo. Zbog više razloga. Prvo, sigurnosne, jer su sovjetski sateliti bili na našim granicama. Drugo, Sovjetski savez je bio druga najjača zemlja na svijetu. Treće, imali ste jedan veliki niz ljudi koji su željeli dobre odnose sa Sovjetskim savezom. Možda ne više sa Staljinovom vlasti ili sa vlasti toga tipa, ali su to željeli. Normalizacija odnosa je za Jugoslaviju bila nužna i potrebna. Međutim, 55. godine bio Varšavski ugovor i SEV, a 57. godine zemlje Zapadne Europe formiraju ono što će postati Evropska ekonomska zajednica, odnosno povežuju se šest zemalja. Jugoslavija ostaje sve više sama, niti istok, niti zapad. I u tom trenutku, sa promjenama koje se događaju u svijetu izvan Jugoslavije, se počinje stvarati ili prepoznavati jedna ideja zašto bismo se mi morali opredijeliti za jednu i za drugu stranu. To je u Aziji bilo osobito izraženo, gdje su oni rekli tek smo prestali biti kolonije, zašto bi sada birali ponovo između ove ili one evropske ideologije. I tu je prepoznata klica koja je tamo postojala, kojoj je Jugoslavija ili Tito dao globalni karakter i pretvorila se u vrlo pragmatično, više pragmatično nego sve drugo što ste vidjeli, u de facto lidera toga svijeta, gdje je Jugoslavija to koordinirala, vodila, nudila, oformljavala ideje i pregovore. Koliko je bila utjecajna u istinu tome? Mislim, znamo, svi govori se ono Tito, Nasser, Nehru kao nekakva okosnica pokreta, ali to se poslije proširilo, pa bilo je čak... Bila je Kuba koja je bila protiv Jugoslavije, a za Sovjetski savez, ili svega je tu bilo? Tako je, ali bila je i Saudijska Arabija od prvoga početka. Prema tome, pokret je svoju veliku prednost, ali i veliki nedostatak ima u tome što je zajednički nazivnik bio vrlo nizak ili malen ili plitak, ako hoćete. Tako da je tu bilo svega. On zbog toga nije mogao biti osobito utjecajan u svim trenucima. Ali ako ste znali kako izvući koristi svega toga, a to je Jugoslavija činila, ona je to napravila jačanjem svoga ugleda na međunarodnoj sceni, prisutnosti i drugo, to je bilo tržište. To sam htio pitati, je li imala ekonomsku korist? Apsolutno ekonomsku korist, ali ne samo zbog toga. Mislim, dakle, od prije 10 godina, kad je bila 50. obljetnica pa do danas, imate jedan revival tih tema koji je međunarodan. Najmanje je zastupljen u Hrvatskoj, osim jednog povjesničara sa Filozofskog fakulteta u Zagrebu koji se time bavi, ali inače se mi ne bavimo tim stvarima. Hrvatski arhitekti su bili oni koji su izgradili prvi kampus u Gani, koji su napravili neka od sjajnih postignuća u Nigeriji, u različitim zemljama. Mi smo ovdje na studiju imali desetke tisuća studenata koji su suprotno onome što je bilo popularno mišljenje, uglavnom sami plaćali svoju školarinu. Preko 90% studenata koji su bili studenti iz trećeg svijeta u Zagrebu, a najviše ih je bilo u Zagrebu pa onda u Beogradu, su bili samoplatiše. Sami su se školovali ovdje. Njima je bilo jeftinije u Jugoslaviji, bili su u Europi, nego što je to bilo u Engleskoj. I mi smo od
te soft power mogli puno napraviti i činili smo u onom trenutku. A s druge strane, Zapadu je to više odgovaralo nego da ti studenti odlaze u hardcore zemlje, jer ovdje je bio naprosto drugačiji da. Pristup. I to je po brojnim elementima okorišteno. Međutim, samo jedna stvar važna. Nesvrstani nisu Jugoslaviju izvukli iz Evrope. Nesvrstani su pojačali jugoslavensku prisutnost u Evropi jer je ona unosila kao zemlja koja sama po sebi danas ili u tom trenutku ne bi ništa specijalno nosila. Mi nismo im bili atraktivni po radnoj snazi jer je radna snaga dala je bila, dakle, dodatnu diplomatsku snagu. Dala je dodatnu težinu da smo nešto drugo zastupali i nešto drugo mogli što drugi nisu. U tom kompleksu Jugoslavija je 70. godina sa neutralnim zemljama, a to su bile najrazvijenije zemlje Evrope, Švedska, Švicarska, Austrija, tvorila grupu NN zemalja, nesvrstanih i neutralnih zemalja, gdje smo još uz dvije evropske nesvrstane, Ciprom i Maltom, mi bili jedan od glavnih pokretača kad je zastoj nastajao na Helsinškom procesu i Helsinškoj konferenciji nakon 75. godine. Kakav je položaj Hrvata i Hrvatske socijalističkoj Jugoslaviji? Kako uopće dolazi do onoga što danas zovemo Hrvatsko proljeće, jer zapravo jezgra tog pokreta je unutar same komunističke partije. Jel? Da, tu već najviše kad gledate o politizaciji ovih tema, a da se bavi hrvatska historiografija, možete vidjeti upravo na pitanju Hrvatskog proljeća. Dakle, mi smo imali nekoliko skupova, od kojih su skupovi koji izbjegavaju pozvati povjesničare iz pojedinih institucija. Dakle, ono što je bilo u Matici Hrvatskoj, niti prije 10 godina, niti ovdje, nikoga nisu zvali sa Filozofskog fakulteta, na primjer. Međutim, oni se niti ne bave jezgrom Hrvatskog proljeća. Hrvatskog proljeća ne bi bilo bez Savke, Tripala i Saveza komunista Hrvatske. I to je toliko očito da naprosto ne može biti drugačije. Je li bila riječ samo o ekonomskim reformama, o tome da više novca ostaje u Hrvatskoj, ili je tu bilo uistinu i unutar komunista nekakvog nacionalnog naboja? Jer znamo da u studentskom pokretu je bilo dosta tog nacionalnog. Jest, koji je malo pogurao da što prije dođe do obračuna Tita sa vodstvom Hrvatskog proljeća. Ali je, naravno da je bilo nacionalno, pa komunistička partija se raspala zbog nacionalizma i nacionalnog neriješenog ili na krivi način ili loše rješavanog nacionalnog pitanja između ostalog, uz nedostatak demokracije. Nedostatak demokracije je bio jedan od osnovnih problema, međutim, to nije bio jedini problem. Ali što je bio cilj? Više autonomije? Što? Cilj su bili preslagivanje odnosa unutar Jugoslavije i da, davanje više prava pojedinim republikama. I s jedne strane na ekonomskom planu, ali ne samo na ekonomskom planu, nego je federaciju trebalo prekomponirati. I Miko Tripalo je primjerice bio jedan od onih koji je zagovarao da ono što je 1948. izgledalo nemoguće, da imate, ne znam, veliki broj Makedona ili neki broj Makedonaca na važnim funkcijama, to je 70. godina postalo moguće. To je doduše značilo da će se smanjiti utjecaj najvažnijih republika, ali je trebalo pojačati i komponentu federativnosti, pa i komponentu ili utjecaj svake od republika. Republike su trebale znati tko ih zastupa, tko su njihovi kadrovi u federalnim ustanovama. I to su bili između ostalog zahtjevi ili ono što je dolazilo iz Hrvatske i što se formiralo u amandmanima 71. godine na Ustav, ali i 74. godine na drugi Ustav. Zašto je Tito onda tako odlučio ugušiti Hrvatsko proljeće, pa su mnogi završili u zatvoru, ako je 74. zapravo većinu njihovih zahtjeva ugradio Ustav? Možda zato što je mislio slično. Možda zato što njegova dugotrajna potvrda Hrvatskom proljeću ili pomoć ili stajanje u Savku i Tripala nije bilo u stvari ono što on nije zastupao. Miko Tripalo je sam rekao da su oni u traženju rješenja za Hrvatsku morali računati na onog koji je bio centar vlasti, dakle na Tita, jer je to tako bilo u hrvatskoj tradiciji. Nekada je bio car, nekada je bio netko drugi kralj, ali drugačije niste mogli ostvariti svoj proboj. Ja mislim da je hrvatsko partijsko vodstvo tada trebalo računati ili nastojati dobiti određenu potporu drugih republika koju nisu dobili, nego su igrali na Titovu kartu. Kad Tita više nije bilo na način na koji je dugo stajao uz njih, do jeseni 1971. godine, onda su oni bili smijenjeni. Ali ideje nisu imali određenu podršku u nekim idejama od liberalne struje partije u Srbiji, Latinke, Perović i sličnih?
U određenom smislu jesu, ali da. Potpuno nisu imali. U određenom smislu su mogli znači, Slovenci biti igrali su na strani. Tita, Tito ih je na kraju maknuo, ako možemo pojednostaviti. Tito ih je pratio jedno dugo vrijeme, onda ih je maknuo. Međutim, ideje su bile ugrađene u Ustav 74. Ali Ustav 74. godine su pisali oni koji su došli iza proljećara. Tako da je ta slika sa hrvatskom povijesti kompleksnija. Ona nestaje 71. godine. Ona da. Se treba zapravo proširiti i gledati u cijelosti. I te 70. godine su prilično neistražene jer mi stajemo sa 71. Ne treba stati sa 71. Spomenuli ste i studente, studentski prosvjed za kojeg ste rekli da je možda ubrzao smjenu proljećara. Zašto? Zbog toga što su zahtjevi koje su studenti postavljali bili nemogući. Dakle, njih je bilo nemoguće ostvariti, pogotovo u tom trenutku. I što je takvo radikaliziranje u Hrvatskoj i nered koji se generirao, pojačao argumentaciju onih koji su zastupali dramatično centralističke i čak bih rekao velikosrpske ideje kakvi su postojali. Ali jedan dio generala ne samo u Lici, nego generala u Slavoniji koji su bili Radojica, Nenezić, često se govorilo o Đoki Jovaniću ovdje i tako dalje, su vršili pritisak ili su dolazili na ovaj teren i povezivali su se sa određenim brojem hrvatskih političara koji su bili slični njima, Pero, Car i tako dalje. Međutim, ta struja svejedno nije uspjela prevladati. Dakle, vi ste imali smjenu Savke i Tripala, ali oni koji su došli na vlast, kako god oni bili omraženi, nisu bili najrigidniji političari kakvi su u Hrvatskoj željeli ili se vratiti na vlast, kao Zvonko Brkić primjerice ili ne znam, Čalić i tako dalje, Anka Berus, ili onih koji su pretendirali, kao što sam ovdje nabrojao neke od generala. Je li ono što je započeto 71. zapravo bilo zamrznuto i onda eskaliralo 91. evo da dođemo i do te 30. obljetnice rata i proglašenja neovisnosti, odnosno ono što je prethodilo, to je u svakom slučaju SANU, memorandum i taj nekakav velikosrpski nacionalizam koji je izbacio Miloševića u prvi plan. Da, Milošević je mnoge stvari ubrzao i mnogim stvarima dao izgled zapravo takav, ali Milošević je bio naprosto u poziciji da je mogao biti interesantan svima. On je bio važan armiji, on je bio važan međunarodnoj zajednici jer je govorio u ime Velike Republike. On je imao Srbe u mnogim sredinama i Milošević je bio u najboljoj poziciji. Milošević je bio dobar taktičar koji je kninskim Srbima uspio prodati svoj nacionalizam, jugoslavenskom armijskom vrhu prodati svoju jugoslavensku centralističku ideju očuvanja nekakve Jugoslavije i tako dalje. I u tom smislu je on držao. Međutim, za ostale republike stanje je bilo zapravo razmjerno nepovoljno i ono što je jugoslavenski federalni vrh nastojao je bilo, dakle, tu govorimo o Budimiru Lončaru i govorimo o Anti Marušiću, je bilo potpuno sukladno onom što je mislila i Evropa i Njemačka u toj Evropi prije svega i Sjedinjene Američke Države. Sve do ljeta 1991. godine kada je Gorbačov skoro svrgnut s vlasti, odnosno kad se dogodio taj jedan neobični puč i nakon toga je Jeljcin priznao, dok je Gorbačov u polupritvoru, Jeljcin je bio sklon priznati Baltičke republike i pokazati da Rusija neće pribjeći vojnom rješenju. Kada se ta paradigma potpuno promijenila, kad se vidjelo da Sovjetski savez možda hoće nestati bez da dođe do velikog rata i da to ugrozi sigurnost svijeta, onda su drugi počeli razmišljati je li Jugoslavija možda takvo primjer. Jesu li zahtjevi Hrvata za samostalnošću poput njemačkih zahtjeva za ujedinjenjem? Zašto je tako dugo Amerika podržavala opstanak Jugoslavije, pa i najduže dok je Europska unija nas priznala u siječnju, tek u travnju 92. dolazi priznanje iz Amerike? O tome dosta pišete u svojoj biografiji o Budimiru Lončaru. Sve su te zemlje toliko ulagale u Jugoslaviju i zapravo nisu imale puno problema s Jugoslavijom da je trebalo jedno vrijeme da se stvori drugačija slika i atmosfera i da se uopće razumije to. S druge strane, oni nisu razumijevali nacionalizme onih koji su za njih bili vrlo slični, ako ne i potpuno isti. Ili nisu razumijevali te razlike ili sitne razlike koje su postojale. Sjedinjene Američke Države jesu priznale nešto malo kasnije, oko
tri mjeseca, nešto malo manje nego što je to priznala većina evropskih zemalja. Međutim, tu je Milošević bio glavni katalizator. Njegova politika i način na koji se on odnosio i ono što se događalo na terenu je zapravo izazvalo tu reakciju i njegovo podcjenjivanje hrvatske spremnosti na otpor. On je naime zaista stvorio neobičnu sliku. Ja se sjećam isto tih vremena gdje su mislili da naprosto Hrvati neće biti sposobni kadri oduprijeti se onima koji su sebe vidjeli kao ratnički soj. Mislim. I to je bila njegova ozbiljna greška. I još se spominje četvrta armija u Europi. Je li? I sve te stvari da. Koje su se stvorile. Međutim, koliko onda je bilo potrebno hrabrosti hrvatskom političkom vrhu tad, predvođeno definitivno predsjednikom Tuđmanom i Saboru, da proglasi nezavisnost i razdruživanje, zapravo prekid državnopravnih veza sa SFRJ, pa, gledajte, na isti dan kad i Slovenija, da to naglasimo. Tako je. I to je zapravo dan naše neovisnosti, da. Ja bih rekao, koji je logični, 25. kad je... Pa gledajte, do tog trenutka to je postao evropski val. Dakle, od trenutka kada je... Kad se to počelo događati u cijeloj istočnoj Europi, to je naprosto bila moda. To su činili i drugi. Ono što je u Hrvatskoj bilo je nejasno jer je Milošević dvojio ili sporio granice, unutarnje granice i to pitanje, je li jedan čovjek, jedan glas. I tako da je to bilo nejasnoća koje su naročito zapadnom uhu zvučale nejasno. I drugo, što to znači u trenutku kada vi triumfirate, kada se svijet mijenja, kada istočna Europa nestaje i želi postati zapad, ono što je svih ovih desetljeća hladnoratovske povijesti reklamirano, sada se počinje događati, bez krvi. Vi imate rat u Jugoslaviji. To nitko nije želio. Nitko se nije želio Jugoslavijom na taj način baviti. I zbog toga je reakcija Zapada s jedne strane bila neadekvatna. Sjedinjene Američke Države su imale pred sobom nekoliko problema, ali su imale iračku krizu i nisu trebale jugoslavensku krizu. U trenutku kada je državni tajnik Sjedinjenih Država, čovjek koji je bio dva puta na službi u Beogradu, jednom ambasador, Lawrence Eagleburger, i kada je savjetnik za nacionalnu sigurnost bio čovjek koji je također govorio jezik, koji je doktorirao na jugoslavenskoj temi, Brent Scowcroft. Vi ste imali, dakle, situaciju kad ste trebali biti najutjecajniji i najlakše nešto objasniti, a niste mogli to objasniti. Je li Tuđman želio izbjeći rat, prema vašem mišljenju? Ili bio svjestan da je neizbježan? Jer znamo, onih šest predsjednika Republika su zadnjih godinu dana prije rata hodali od Republike do Republike, od vile do vile bivše Titove i pregovarali o budućnosti federacije. I bilo je različitih koncepata, je li, od konfederacije do jače federacije, do neke asimetrične federacije. I djelovalo je da će se pronaći rješenje, ali na kraju ispalo to kao kupovanje vremena. Teško bih zamislio da je netko tko je bio general i znao otprilike kakvo je stanje sa oružjem i organiziranošću i tako dalje, mogao pomisliti odlično, idemo u rat koji može biti vrlo problematičnog ishoda. Bez jasnih saveznika u tom trenutku i tako dalje. Tako da bih pomislio da je Tuđman do nekih trenutaka imao zamisli da konfederacija bude jedno prijelazno rješenje. Što su oni i govorili. Međutim, kako se to brzo trošilo. I s druge strane niste imali sugovornike koji su bili spremnići na to rješenje. Zapravo, ni jedna strana nije bila osobito diplomatična u tom trenutku. Tako da mislim da je to pitanje, ako bismo vrlo cizelirali precizno, pa pokušali odrediti neke tjedne ili datume do kad bi neka ideja mogla više ili manje držati se. Prilike na terenu, zločini koji su krenuli, nastojanje JNA da pogurne ili pomogne onima koji su htjeli zapasati hrvatski teritorij, je zapravo tu tezu onda učinila sve težom ili teže ostvarivo. I s druge strane, vi među Srbima u Hrvatskoj ste imali ponajmanje onih koji su, naročito na teritoriju koji je postao kasnije Krajina, najmanje onih koji su bili spremni na razgovor. Neki su shvatili da možda zaista nema smisla da najsiromašniji krajevi tako daleko od Srbije sa vrlo malo intelektualnog i financijskog potencijala se suprotstave ipak puno važnijim centrima koji će ostati s druge strane, da tamo živi jako puno Srba i tako dalje, ali ti glasovi su bili pretihi u jednom euforičnom trenutku gdje je nacionalizam bio
puno važniji od onoga što je svaki od ovih diplomata ili ministara vanjskih poslova i onih koji su Jugoslaviju željeli u Evropsku uniju ili u pridruženo članstvo Evropske zajednice tada uvesti. Imamo tu još jednu važnu temu koju svakako trebamo, to je rat u Bosni i Hercegovini i hrvatska uloga u tom ratu. Kako gledate na Tuđmanova, možemo reći, lutanja, spominju se pregovori s Miloševićem, dobro, nikad baš konkretno dokazani, ali da su podijelili Bosnu i Hercegovinu, da su imali taj plan, do toga da rata sa Bošnjacima, pa onda saveza sa Bošnjacima i oslobađanja velikih područja Bosne i Hercegovine zajednički Hrvatska vojska, HVO i Armija BiH. Gledajte, kad bih bio vrlo benevolentan, onda bih rekao da je Hrvatska počela i završila rat zajedno sa Bošnjacima u Bosni i Hercegovini. I to bi moglo biti, to je točno, međutim, iza toga je trebala slijediti politika koja je trebala pomoći Bosni i Hercegovini, a to se nije događalo. S druge strane, Hrvati su petljali oko Bosne i Hercegovine. Tuđmanova ideja je konačno bila iskazana od njega samoga. A ako nikada prije, ranije, onda u televizijskoj emisiji kad je prvi put predstavljao HDZ na Hrvatskoj televiziji Zagreb tada, Luka Mitrović je vodio tu emisiju gdje je on u studiju gdje je bilo puno malih Hrvatski iza njega rekao, evo pogledajte ove granice, pogledajte ovu kartu, tu očito nešto nedostaje, aludirajući na Bosnu i Hercegovinu. Takozvana kifla perici, ali? Tako je. I Hrvatska se nije od te politike nikada oporavila. Do dana današnjega Hrvatska ne zna što bi s Bosnom i Hercegovinom i zbog toga se meni čini da ako gledate i novo suglasje koje postoji između predsjednika Milanovića i HDZ-a je zapravo suglasje onih koji pribjegavaju nacionalizmu, jer se u Hrvatskoj s nacionalizmom ne možete opeći. Vi ako ste dovoljno žestoki hrvatski nacionalist, onda ćete proći. To ima prođu, to je imalo prođu. Zbog toga doduše smo posljednji u Evropskoj uniji, ali to održava položaj. I tu nećete napraviti grešku. Međutim, to nije rješenje za Bosnu i Hercegovinu i to nije rješenje za Hrvate u Bosni i Hercegovini. Pitanje bi trebalo biti, ako bismo zadovoljili nešto što Hrvati traže, da li to popravlja naš položaj i da li to Hrvata u Bosni i Hercegovini i da li to popravlja Bosnu i Hercegovinu sutradan, iduće godine, na idućim izborima? Kako će ti izbori po drugačije održanim pravilima popraviti Bosnu i Hercegovinu? To ćemo vidjeti, ali naravno postoji taj problem na koji ukazuje međunarodna zajednica da su potrebne reforme ne samo zbog Hrvata, nego je neustavan izborni zakon i zbog pripadnika nacionalnih manjina, ali za Bosnu i Hercegovinu nam vjerojatno trebala cijela jedna emisija, nemamo sad vremena za to. 30 godina nakon neovisnosti, jesmo li ostvarili sve strateške ciljeve? Dakle, zemlja je potpuno oslobođena u Oluji, mirno integrirana poslije u Podunavlju, ušli smo u Europsku uniju, ušli smo u NATO. To su važne stvari. Europska unija je važna stvar i NATO je važna stvar jer nas je privezala među bogatiji i bolji svijet. Druge stvari, jesmo li ostvarili društvo meritokracije, jesmo li ostvarili društvo gdje se poštuje zakon, jesmo li ostvarili vladavinu prava, jesmo li ostvarili zemlju gdje su poželjna sveučilišta da stranci dođu kod nas studirati, da li smo ostvarili zdravu poljoprivredu ili ikakvu poljoprivredu, da li imamo krasno izgrađene s modernim arhitektonskim rješenjima hotele ili obalu našu. Odnosno, gdje smo mi u toj Europskoj uniji sad? Nažalost smo na kraju. Tako da Hrvatska, ako ćete gledati u dugom trajanju, Hrvatska jest sada otprilike tamo gdje je veći dio svoje povijesti bila. Ona je bila rubna ili ako hoće na rubu katoličke Europe, kao što je govorio jedan srednjovjekovni povjesničar. Bili smo periferija i bili smo granična zemlja. I to smo ostali sada. Dakle, u tom smislu smo na mjestu gdje smo možda bili. Ali mi nismo osobito uspješna zemlja. I mi smo zemlja koja je od neovisnosti do danas izgubila više od 700.000 stanovnika. Ako se ovi trendovi nastave, mi ćemo, Bosna i Hercegovina do 2050. godine će vjerojatno imati 1,5 milijuna stanovnika, a mi nećemo imati puno više od 2,5 milijuna stanovnika. E, to je prava tragedija. Da, ali očito zajedničko ovim zemljama. 30 godina kasnije nacionalizmi koji su doveli do rata jaki su i dalje u svim državama. Negdje jači, negdje slabiji, ali evo kako vi gledate na stanje? Spomenuli ste Bosnu i Hercegovinu, to je uistinu
neriješen čvor, ali evo, stanje u Srbiji gdje Vučić zapravo nema parlamentarnu oporbu, gdje vlada gotovo svim medijima. I kako to utječe, kako to utječe onda i na Hrvatsku? Gledajte, kad su zemlje ulazile u Europsku uniju, onda su se rekli je li slučajno da u Europsku uniju ulaze prvo zemlje koje graniče sa Europskom unijom. Mislim, međutim, isto tako što je odgovor je bio možda nije slučajno, možda te zemlje imaju drugačiju suradnju i vide. Naravno da na našim granicama imati nestabilnu Bosnu i Hercegovinu. Crnu Goru u kojoj je, gdje je Hrvatskoj na sve načine korisnije imati jedan proevropski režim nego imati režim Amfilohija Radovića, pa bio on 100 puta mrtav. Imati Srbiju bez parlamentarne opozicije, potpuno kontroliranih medija i o tome nema rasprave u hrvatskom društvu. I imati Orbana na našim granicama i još se hvaliti inicijativom Tri mora koja ne može biti isključivo ekonomska inicijativa. Ona mora povlačiti nešto od vrijednosti. Pa ako dodate tu i Janšu, ispadamo mi još najliberalni u okruženju. Tako je. Janša je Hrvatsku učinio puno boljom. U godinu dana su skoro postali kao neke druge zemlje da ih možda nevjerojatno, ali tako se čini trenutno. Jest, da. Mi smo ispali nešto bolji. Mi smo još uvijek zemlja u kojoj, doduše Slovenija isto ta, gdje izbori mogu završiti neočekivano. Gdje se na izborima može dogoditi promjena i to ozbiljna promjena kakva se nadam da će biti promjena koju je donijelo ili Možemo ili ovo što se dogodilo u Splitu i tako dalje. Problem je naravno što vi nemate političare koji gaje pravi parlamentarizam. Način na koji vodeći političari u Hrvatskoj komuniciraju i način na koji se odnose s nipodaštavanjem o postocima oporbe i tako dalje ne pridonosi jačanju parlamentarnog sustava u ovoj zemlji. Dakle, još je puno tu posla pred nama nakon ovih 30 godina nezavisne Hrvatske. Na kraju smo, već smo i probili termin, pa samo kratko citirat ću vas. Prošlost proučavamo ne da bi je ponovili, nego da bi je se oslobodili. Čega se najviše trebamo osloboditi iz naše prošlosti? Svih ovih tema o kojima smo mi večeras razgovarali. Ostavite to da ja to radim za svoj posao sa studentima, a to bi trebalo biti muzealizirano i vrlo dvojbeno i sa različitih strana i sa različitim problemima predstavljeno muzejskoj publici. A Hrvatska bi se trebala okrenuti budućnosti, evo recimo prvom hrvatskom satelitu, ako već klimatskim gradimo, promjenama, je li, što je globalno pitanje, nećemo ga sami riješiti. Hvala vam, profesor Jakovina, na gostovanju. Molim. Poštovani gledatelji, hvala vama na pozornosti.